Treća generacija STEMčića dobila je svoje diplome za uspješno završeno sudjelovanje na informatičkim radionicama udruge Connect IT. Jedna od njih je i 10-godišnja Teja. Bilo mi se jako svidjelo. Pa učili smo kako programirati robote, učili smo kako napraviti neke igre i jako se puno zabavljalo. Mali i mladi Brođani tako su i ove jeseni imali priliku učiti o programiranju i robotici, ali i sudjelovati na kreativnim radionicama. Organizirano je 13 različitih radionica na kojima je sudjelovalo oko 140 učenika osnovnih i srednjih škola. Najmlađi su imali samo 6 godina, a najstariji 16. Ove godine smo znači u tjednu odrađivali negdje oko 33 sata različitih vrsta radionica. Ono standardno što radimo to je MBOT programiranje robota koje gdje je bilo i najviše djeca, negdje oko 70, programiranje skreća, je isto bila velika grupa mini skreća, djece do 8 godina koja su počinjala iz nula, iz početka, i također standardne naše radionice Python, zatim mikrobit. Predavanja i radionice vodili su članovi udruge, ali i studentice Fakulteta za odgojne i obrazovne znanosti u Slavonskom Brodu. Kažu, odlična im je ovo bila priprema za buduće zanimanje i rad s djecom. Predavali smo mini Scratch, znači to je jedan od najjednostavnijih oblika programiranja koji je kroz godine se toliko prilagodio da ga mogu shvatiti čak i djeca od nekakvih, znači najmlađi polaznici su oni imali 5 godina. Odlična priprema za buduće zanimanje i teško se bilo na početku prilagoditi njima i nije samo tako doći jer trebate se prilagoditi njihovom načinu razmišljanja ipak. Ali kroz nekoliko puta smo se uhodali i sad je puno jednostavnije. Djeca i mladi tako su i ove godine u suradnji s mentorima imali priliku usvojiti neka nova, ali i unaprijediti postojeća znanja i vještine. Kao rezultat naših radionica naravno neće biti da će djeca postati odmah programeri. Mi njih samo upoznajemo sa načinom razmišljanja kod programiranja, ali općenito ta logika koju oni nauče kod nas, taj timski rad, jer mi radimo tako da zajedno svi uspijemo, da djeca, ne samo pojedinac uspije, nego da svako dijete uspije, pa se pomažemo. Rad na računalu, djeca se upoznaju sa tipkovnicom, sa radom na računalu. Djeca tako dobivaju malo širu sliku o informacijsko-komunikacijskim tehnologijama, što je i sami cilj projekta koji podupire grad Slavonski Brod. Zaista smo ponosni na članove udruge Connect IT i na samog gospodina Mladena, što su prepoznali ovakvu važnost i što su prepoznali da naše djeci isto trebaju jednake mogućnosti kao i svim ostalim velegradovima, tako da oni imaju priliku razvijati se i naučiti koristiti tu tehnologiju na način da ne budu obični konzumenti koji će samo uživati površno u njoj, već da znaju nešto korisno i od nje napraviti. Iz udruge Connect IT planiraju nastaviti s projektima i iduće godine, te uključiti i više srednjoškolaca, tako stvoriti preduvjete za daljnji razvoj vještina iz STEM i IKT područja. Koji je smisao Božića? Jesu li to vrući kolači na stolu? Jesu li to skupocjeni pokloni pod jelkom? Je li to obitelj na okolju? Je li to sjaj i blještavilo lampica? Jesu li to božićne pjesme? A možda je ipak nečiji rođendan. Toliko je mnogo pitanja, a toliko je jednostavan odgovor. 10. godina zaredom, vjerovali li ne, 10 božićnih zvijezdi, nekada su bila 2 uprizorenja, nekada i 3. Sad to preračunajte koliko je to priredbi, koliko je to u stvari mladih ljudi koji su sudjelovali, koji su dali svoje vrijeme, ali isto tako koliko je naših građana došlo i podržalo njihovu božićnu zvijezdu. I mislim da kao prodekanica za nastavu Fakulteta za odgojne i obrazovne znanosti mogu biti iznimno ponosna jer imam studente kakve nema nitko na sveučilištu Josipa Jurja Strossmayera u Osijeku, ali mislim i puno šire. Da smo negdje možda u nekom drugom gradu i da možda pripadamo nekakvoj drugoj sredini, ovo bi se puno i više i popratilo i medijski i na sve druge načine, a budući da smo ovdje radi samo o jednom malom dislociranom studiju u Slavonskom Brodu, cijela ova priča je možda ostala malo po strani, ali mislim da su i Brođani prepoznali i što god da radite, 10 godina zaredom, treba čovjeku reći svaka ti čast. Ovdje se ne radi o pojedincu, nego se radi o tako velikom broju mladih ljudi da je to zaista hvale vrijedno. Dječice, pjevajte veselu pjesmu, a svijet će nam
Krenuli smo zapravo od trećeg mjeseca kad smo skupljali novce, odnosno zapravo se javljali zbog projekta samo kako bi dobili novce, kako bi uopće sve ovo moglo započeti. Onda smo tražili sponzore, naravno imamo i pet grupa, kreativna, plesna, dramska, zbor i pekarsku, i zapravo smo kroz sve to radili, na primjer pravili kolače, izrađivali svakakve, na primjer božićne vijence i sve ostalo, kako bi isto prikupljali i mogli zapravo da može doći do ovoga svega što je tu. Znači, sve sponzore koje smo pitali, trebalo nam je izrada plakata, medije također smo zvali da nam mogu zapravo proširiti vijest, da možemo zapravo dva termina rasprodati, tako da puno je toga zapravo što treba se napraviti prije same predstave. Ko sve sudjeluje osim studenata i studentica fakulteta? Znači, danas nastupa Kud Lovar iz Trnjana, također plesni klub Astra, zatim Fab i Gabriela Babić, naša sugrađanka, pjevačica. Rodna, kruda. Se pripremali i na pozornici ćemo izvesti akrobacije, plesi. Nije težak, samo se trebaći redovno na treninge. Jel vi redovno vježbate, radite? Da. Koja je najdraža koreografija? Da. Ima treme sad, cura, prije nastupa. Od kad plešeš folklor i zašto? Plešem od 8. godine i plešem ga zato što mi je super, volim ga. Koliko je to sad već godina plesa iza tebe? Jedna. Super. Reci mi, evo, što ste pripremili večeras, jedna ovako zanimljiva priča. Pa, pripremili smo nastup i kako kitim bor. I idemo na ponoćku i eto. Se razlikuje ta tradicijska priča od Božića kakvog danas slavite? Pa, mislim da da.
Mi se uvijek rado odazovemo humanitarnim akcijama, ja i moje prijateljice prvenstveno, pa tako onda i ono što radimo, tako i ovaj dječji kud, kuda Lovar Trnjani. Što ćete večeras izvesti? Večeras izvodimo običaj kićenja bora, dakle prikazujemo kako se prije sa mačcima kitio bor na badnjak i malo plesa i odlazak na ponočku. Koliko su evo mali stanovnici Trnjana i okolnih mjesta zainteresirani za folklor? Pa mogu reći da iznenađujuće jako dobro. Bilo nas je preko 40, sad se nešto smanjilo, jedan dio je otišao u srednju školu, ali evo, dok još uvijek ima djece, mi ćemo imati kud. Što se tiče evo nastupa i 2019. kako biste ju ocijenili? Super, odlična, uspješna godina za kud. Revija naša, obnavljamo baštinu, bila je stvarno super i proširila se sada na cijelu Europu. Zaista dobra godina. Nadamo se još bolje 2020. Priča ima jednu humanitarnu notu. Da. Pa da, mi smo zapravo u sklopu jednog kolegija otišli u osnovnu školu Milan Amruš i zapravo stečenim onime što smo vidjeli, zapravo smo odlučili da ćemo njima pomoći i zato smo se to za njih i odlučili i onda je nakon toga nastala ta situacija sa Đurinim radnicima i rekli smo mi to možemo i njih smo zapravo uključili, odnosno njihovu djecu kao poklone zapravo da im dajemo i eto. Svakom novom generacijom dolazi nova ideja, nova priredba, novi gosti, ali i ovi gosti koje ćete vi i danas vidjeti, koje ste vidjeli prethodnih godina, uglavnom voditelji tih skupina su naši ili sadašnji ili bivši studenti. Tako da se u stvari cijela ta priča se vrti oko naših studenata i mislim da je to zaista, zaista predivno i bez obzira kako god bilo, dakle kako god bilo raspoloženje na fakultetu, kakva god generacija bila ta peta godina koja povede, oko Božićne zvijezde se svi slože. Znači da ipak ih ujedini taj jedan Božićni mir i nekakva želja da pomognu zajednici i na kraju krajeva da odaberu kome će donirati. Nikada to nije netko koga mi predložimo, nego to uvijek biraju studenti i biraju zaista one koji su potrebi i uvijek su to djeca. Mislim da ste to primijetili. Dakle, uvijek se vrtimo oko djece jer to je njihovo pozvanje i poslanje kao budućih učitelja i odnosno učiteljica, odgojiteljica, odgojitelja da se brinu, da se skrbe za djecu i mislim da to naši brodski studenti itekako izvrsno rade. Svi pričaju o Božiću, a ja stvarno ne znam kako se slavi. Moramo li baš svake godine kupovati darove, okititi bor, ispeći kolače, rasence? A tko je djed Božić? Zašto sijemo pšenicu? Pa ja stvarno ne znam što želim ove godine za Božić. A ili možda vi znate odgovor na moje pitanje? Dođi, pokušat ćemo ti objasniti. Stvarno svima hvala što su odvojili svoje slobodno vrijeme u ovako nešto dobro, zapravo rekla bi predobro, jer je ovo stvarno velika čast i nismo htjeli preskočiti jer ipak je to 10. jubilarna Božićna zvijezda i svi smo se zapravo potrudili i htjeli smo da ostvarimo naš cilj.